Europske sveučilišne igre godine 2016. održavaju se u Hrvatskoj. U Zagrebu i Rijeci natječe se nekoliko stotina sveučilišta iz 45 zemalja u više od 20 športova pod motom Srce vjeruje, um ostvaruje. Zagrebačko sveučilište je suorganizator igara. Moderno sveučilište koje je krajem 19. stoljeća počelo se razvijati ovdje u Zagrebu, usko je povezano sa razvojem i sporta, odnosno tjelesne aktivnosti. Od Josipa Jura Strossmayera sve do Izidora Kršnjavoga, pa sve do Franje Bučera, koji je u stvari bio financiran od strane sveučilišta jednim dijelom, pokrenuli su jedan čitav val sportskih projekata koji su izrodili novim sportskim igrama, koji su prezentirani u Hrvatskoj također i navikom tjelesne aktivnosti, prvo među studentima, a onda se to proširilo na cijelo društvo. Možemo reći da paralelno kako se razvijalo sveučilište u Zagrebu, tako se razvijao i sport na ovim prostorima. Možemo zahvaliti mnogim ljudima. Većina od njih su bili sveučilišni profesori koji su putovali po svijetu, koji su donosili nove rekvizite, nove sportske lopte, nova pravila da se uopće sport uspio razviti na ovim prostorima. Sveučilište u Zagrebu jedno je od najstarijih u Europi. Osnovano carskom diplomom u vrijeme Leopolda Habsburškog i hrvatskog bana Petra Zrinskoga 1669. Više od 100 godina u okrilju Isusovaca, a kad je red raspušten, ustanovljena je Kraljevska akademija znanosti s 3 fakulteta, filozofskim, bogoslovnim i pravnim. Moderno doba sveučilišta u Zagrebu započinje u vrijeme bana Ivana Mažuranića i prvoga rektora pjesnika Franje Markovića. Te 1874. godine šport je već nazočan u Zagrebu. Hrvatski Sokol je dio pokreta slavenskih naroda unutar monarhije s dvojakim ciljem. Da promiče tjelovježbu i nacionalnu svijest. Dom Hrvatskog Sokola izgrađen je 10 godina prije zgrade Hrvatskog narodnog kazališta. Tiskano je i hrvatsko nazivlje za tjelovježbu i mačevanje. U to vrijeme Zagrepčani otkrivaju i Medvednicu, a najhrabriji se penju do vrha Sljemena i osnivaju Hrvatsko planinarsko društvo. Svoj su dom odavno imali i ljubitelji streljaštva na mjestu staroga zagrebačkoga stratišta s metama podosta senzualno oslikanim, u koje se pucalo iz kubura i pušaka. Na već plodnom sokolskom tlu i još starijoj tradiciji srednjoškolskih jačališta, gdje su nastavu tjelovježbe držali Adalbert Brühl i Miroslav Singer, izrasta s vremenom i šport na Zagrebačkom sveučilištu. Singer je bio legenda već za života, pa mu je priređen sprovod dotad neviđen u Zagrebu. To više što je taj učitelj mačevanja i gimnastike bio prvi pokojnik pokopan na Mirogoju. Odsudnu ulogu u procvatu zagrebačkog športa odigrali su 2 čovjeka, Izidor Kršnjavi i Franjo Bučar. Prvi kao agilni i svestrani predstojnik za bogoštovlje i nastavu, drugi kao njegov radoznali športski agent otposlan u Švedsku, odakle se vratio ne samo sa švedskom gimnastikom, nego i sa suvremenim tenisom, kriketom, hokejem na ledu i travi, klizanjem, skijanjem i sanjkanjem. A od jednoga Engleza na boravku u Stockholmu naučio i nogomet. Nogomet se već igrao i u Pragu, snažnom sveučilišnom središtu gdje su studirali mnogi Hrvati. Iz Praga je donesena i prva nogometna lopta koja se zakotrljala iza doma Hrvatskog Sokola 1893. Igra se samo godinu poslije već toliko udomaćila da je bila potrebna i domaća, hrvatska riječ za taj šport koji je očarao Zagrepčane. Pa je filozof Slavko Rucner Radmilović preveo fudbal u nogomet. Ponešto umrtvljeni, tadanji nogomet oživljuje uvođenjem novih engleskih pravila. Već početkom 20. stoljeća Zagreb ima 10 klubova među kojima se kao najznatniji izdvajaju Hašk, Građanski i Konkordija. Zagrebački su sveučilištarci utemeljili 1903. Hrvatsko akademsko športsko društvo Mladost sveučilišta u Zagrebu, unutar kojega se rađaju sekcije i klubovi u mnogim športovima. Jedan je nogometni i njega čeka velika budućnost. Hašk, Hrvatski akademski športski klub, igra prvu javnu nogometnu utakmicu na današnjem Maruljićevu trgu, tada Zelenom Perivoju. Protivnik je Pnišk, prvi nogometni športski klub, a rezultat neodlučan. Po 1 gol sa svake strane.
Važnija od rezultata bila su pravila tiskana na hrvatskom jeziku, a u pretisku je poslije naslovnu stranicu ukrasio slikar Klement Menci Crnčić. Umjetnost, šport, znanost i školstvo bili su u tadanjem živahnom Zagrebu skladno isprepleteni, a ni crkva nije ostala ravnodušnom, pa nadbiskup Bauer daje Hašku zemljište u Maksimiru, na kojemu je sagrađeno igralište iste godine kada se na športskoj zagrebačkoj karti pojavljuje najozbiljniji budući suparnik Haška, Građanski, koji igra na Martinovki. Igralište u Koturaškoj svečano otvara Stjepan Radić. Studenata, ali onih iz aristokratskih ili imućnih trgovačkih obitelji, imaju u skupom automobilskom športu, čiji je rodonačelnik u Zagrebu Ferdinand Budicki. Brzine su neslučene i do 50 km na sat. A u prvom hrvatskom automobilskom klubu okupljaju se i žene, čiji je zaštitni znak vrlo dug šal koji se vijori na vjetru. Nakon smrti Izidore Duncan, kojoj se šal zapleo za kotače i ugušio ju, taj ukras naglo izlazi iz mode. Utrke se voze od Zagreba do Varaždina i natrag, do Samobora i Stojdrage, ali i na Sljeme. A na cilju vozači i vozačice ne djeluju nimalo aristokratski, prekriveni blatom i prašinom. Zimi se manje vozilo, ali se više sklizalo na Maksimirskim jezerima, koja bi se zaledila, pa su po njima glatko klizile Halifax klizaljke, mnogo bolje nego stare, drvene iz prethodnog stoljeća. No sklizalo se i na mnogim drugim mjestima u gradu, blizu buduće esplanade, pa sve do Tuškanca. Cijelo jedno stoljeće na umjetnom ledu, sve do 60. godina 20. Kada bi zatoplilo, igrao se rukomet. Rukometni klub Zagreb bio je desetljećima bez premca u ovom dijelu Europe. Dva put i europski prvak. Ženama se svidjela Hazena, odnosno veliki rukomet. Pa novine 1921. bilježe da su igrališta puna mladih dama koje skakuću po zelenoj travi. Čehinje su dugo nedostižni uzor, sve do pojave trenera Bogdana Cuvaja, koji od igračica Konkordije stvara nepobjedive Kesizupke. One pod imenom reprezentacije tadanje naddržave u Londonu postaju prvakinje svijeta. Ljubitelji konjičkoga športa imaju trkalište na Črnomercu, ali 30-ih neoprezno dopuštaju motociklima da se utrkuju s konjima i biciklistima, a ta atrakcija privlači publiku i okreće ju sve više prema motociklističkom športu. Konji i jahači su potisnuti. Umjesto kasačkog vozača Klancira i Amazonka, Mondekarice i Hercogice, junaci postaju motociklisti Štrban, Urojić i Miller, koji osvajaju veliku nagradu Austrije i zlatnu kacigu Čehoslovačke. Iz Črnomerca se sele u Miramarsku i ondje ostaju desetljećima kao nedjeljna atrakcija s novim ljubimcima publike kao što je Vilim Medved. Država u kojoj se povijesnim nesporazumom našla Hrvatska pokazuje pravo lice ubojstvom hrvatskih zastupnika u Beogradskoj skupštini i diktaturom. Hrvatsko ime nestaje sa zemljovida, ali i iz naziva mnogih športskih društava, a umire i hrvatski sokol. Iz Zagreba, koljevke tolikih športova na južnoslavenskom tlu, športski se savezi nasilno premještaju u Beograd, pa tako i nogometni. U znak prosvjeda sedmorica hrvatskih nogometaša odbijaju nastupiti za reprezentaciju Jugoslavije na svjetskom prvenstvu u Urugvaju. Među njima je i Ico Hitrac, nogometaš Haška i ljubimac zagrebačke publike, kao i vratar Franjo Glasar. Udarci druge vrste mogu se vidjeti u sve popularnijem boksu. Šakanje je, doduše, već imalo dugu sajamsku tradiciju, borilo se i u dvorištima restauracija poput Janjeta, ali se između dva svjetska rata počinje udarati organizirano, a udareni su i temelji teškoatletskog i šakačkog kluba. Veći mečevi priređivani su na otvorenom. Svjetsku je slavu doživio stolnotenisač Žarko Dolinar, u doba Banovine Hrvatske član Hrvatskog akademskog športskog kluba. Prvi hrvatski športaš koji je osvojio naslov prvaka svijeta i budući ugledni znanstvenik. Ne zaostaje ni tenis, koji u Punčecu, Paladi i Kukuljeviću dobiva mušketire sposobne pobijediti i najveće tadanje zvijezde. U ratnoj
nezavisnoj državi Hrvatskoj, šport je prirodom stvari u drugom planu, no svejedno ne zamire posve. Igraju se i međunarodne utakmice, a reprezentacije opet nastupaju pod hrvatskim imenom. Nakon preokreta 45. komunističke vlasti ukidaju stare i osnivaju nove klubove. Nestaju Hašk i Građanski. Javlja se Dinamo, koji će s vremenom postati zaštitnim znakom prigušenog hrvatstva. Mnoge zagrebačke igrače nova vlast milom ili silom odvodi u beogradske klubove. Razočarani tenisač Punčec bježi u Afriku. Žarko Dolinar, koji je u ratu spasio mnoge Židove, biva početkom 60. izbačen sa zagrebačkog fakulteta. U Švicarskoj postaje izvanredni profesor na medicinskom fakultetu. Šport ipak pokazuje vitalnost. Rađaju se novi talenti i u prvi plan dolaze do tada manje poznate športske grane. Vaterpolo su bečki studenti odavno doveli u Zagreb, ali je tek osnivanjem Hrvatskog akademskog vaterpolskog kluba Mladost ta vodena igra postala uspješnom i popularnom. Žabci sa Save od osnutka do današnjih dana pronose glas zagrebačkoga vaterpola, a proglašeni su i najboljim vaterpolskim klubom 20. stoljeća. Košarkaška lopta odzvanja na tuškanačkom betonu, odakle Bukovi pod imenom Lokomotive kreću u velike pothvate. Od polovice 70. klub se naziva Cibonom i pod ravnanjem Mirka Novosela postiže europske uspjehe. Ključni je igrač Krešo Ćosić, a naslijedit će ga Dražen Petrović. Velikoga Žarka Dolinara nasljeđuju pak Dragutin Šurbek i Antun Stipančić. Šurbek postaje prvak Europe, a u paru sa Stipančićem višestruki svjetski i europski prvak. Budi se i hokej na ledu. Medveščak puni dvoranu na zagrebačkom Velesajmu. Nogometni klub Dinamo ima problema. 50-ih je doduše dva put prvak nad države, ali se u sljedećim desetljećima mora boriti ne samo sa športskim protivnicima, nego i s vlastima u Beogradu, kojima je trn u oku, pa mu na sve načine sprečavaju prolaz. 67. ipak osvaja kup Velesajamskih gradova. Velike igrače poput Jerkovića, Zambate, Belina smjenjuje novi naraštaj s Krančarom, Cerinom, potom Prosinečkim i Bobanom, a situacija se stubokom mijenja dolaskom trenera Čire Blaževića, koji s Dinamom osvaja prvenstvo Jugoslavije 1982. Te godine prvenstvo države osvaja i Cibona, ali i vaterpolisti Mladosti i zagrebački odbojkaši. 80-ih će se pojaviti Sanda Dubravčić, najbolja zagrebačka klizačica uopće. Bio je to samo bljesak u olovnom sivilu. Zagreb je zapušten, a na Šalati raste trava, na Jarunu šikara. Vaterpolisti moraju igrati u Ljubljani. Preporod donosi ljetna univerzijada, svjetsko studentsko prvenstvo u 12 športova. Sudjeluju 122 države s više od 6000 natjecatelja. Zagreb dobiva nova športska borilišta, renovira stara, zdušno se gradi na sve strane, a Mirko Novosel, koji vodi pothvat, uspijeva sagraditi i novi dom Cibone. Osjeća se zamah duha i volje, koji će dodirnuti i kulturu, ali i nacionalnu svijest. 90. godine stadion Dinama postaje poprište bitke koja je označila svršetak jednog povijesnog razdoblja. Utakmica Dinama i Crvene zvezde je prekinuta, a uskoro će biti prekinute i sve veze Hrvatske s umjetnom Južnoslavenskom federacijom. Hrvatska je suočena s agresijom izvana i iznutra. Rat je dugotrajan, ali završava trijumfom Hrvatske vojske. Samostalna Demokratska Republika Hrvatska bori se potom i na športskom polju za ugled u Europi i u svijetu. Mnogi igrači Dinama nastupaju u reprezentaciji koja na svjetskom prvenstvu u Francuskoj osvaja brončanu medalju. Dinamo je gotovo uvijek na samom vrhu ljestvice hrvatskoga prvenstva i stalni sudionik Lige prvaka. Na najvažnijim teniskim turnirima u svijetu igraju Ivan Karlović, Goran Prpić, Bruno Orešar, Iva Majoli, Karolina Šprem i Jelena Kostanić. Željko Mavrović, trostruki je prvak Europe i vlasnik zlatne rukavice.
najveće zagrebačko čudo, nenadano i veličanstveno, dolazi s početkom novoga stoljeća. Odlučni, fanatični športaš Ante Kostelić odlučuje od svoje djece stvoriti svjetske prvake. Djevojčica se zove Janica i već u dječjoj dobi postaje senzacijom iz Hrvatske, zemlje bez velike skijaške tradicije. Zatim briljira u odrasloj konkurenciji, pobjeđuje 3 puta u svjetskom kupu i trofejima dodaje 4 olimpijske zlatne i 2 srebrne medalje. Njezin je klub, skijaški klub Zagreb. Janičin brat Ivica ne zaostaje, osvaja zlato na svjetskom prvenstvu u St. Moricu, srebro u šlagmingu i broncu u Garmišu, te 4 olimpijske medalje. 2011. u njegovim je rukama veliki zlatni globus svjetskog skijaškog kupa. Uspjeh Kostelićevih potiče Zagreb da i on na svojem Sljemenu organizira velika skijaška natjecanja. Snježna kraljica postaje tradicionalna. Veliku heroinu dobiva Zagreb u atletici, koja dotad nije dostizala zvjezdane visine. Sandra Perković iz Hrvatskog akademskog atletskog kluba postaje olimpijskom, svjetskom i višestrukom europskom prvakinjom. Sveučilište u Zagrebu i sveučilišni život neraskidivo su povezani sa sportom još od Ise Kršljavija i Franje Bučara i upravo taj kontinuitet koji se događa na sveučilištu sa sportom i kad se pogleda u povijest vidi se da smo mi na sveučilištu stalno bili promicatelji sporta u duhu one antičkoga ideala zdrav duh u zdravom tijelu i upravo je sport jedan od najvažnijih dijelova našega odgojno-obrazovnog procesa osim znanosti, obrazovanja i kulture. Takav jedan ideal dobroga timskoga rada, odgovornosti prema svojim vlastitim suigračima, prema vlastitom timu, prema vlastitome klubu, prema vlastitome sveučilištu i konačno prema vlastitoj državi, ono čime se mi ponosimo i upravo će ove sveučilišne igre i dalje biti jedan temelj na kojem ćemo graditi upravo ove ideale. Skoro 3 desetljeća nakon univerzijade, Zagreb opet ugošćuje studente športaša. Ovaj put kao metropola države Republike Hrvatske. Uz grad domaćin je i sveučilište u Zagrebu, na kojemu je od 1874. diplomiralo 230 tisuća studenata, 20 tisuća magistriralo i 11 tisuća steklo doktorata. Mnogi od njih bili su u mladosti članovi velike zagrebačke športske obitelji i djelovali upravo u skladu sa lozinkom ovogodišnjih europskih sveučilišnih igara. Srce vjeruje, um ostvaruje.